Regiju je potresla vijest o Mladenu Duliću, 22-godišnjem mladiću iz Laktaša u Bosni i Hercegovini, koji je izvršio samoubistvo nakon što je doživio ismijavanje na društvenim mrežama. Njega je snimao radnik benzinske pumpe dok je Mladen popunjavao aplikaciju za posao, verbalno se iživljavajući nad njim, navodeći ga da u aplikaciji piše potpuno nebitne stvari za posao. Video je nakon toga objavljen i krenula su ismijavanja na društvenim mrežama. Motiv samoubistva nije poznat, ali šokirani korisnici društvenih mreža zahtijevaju da se ovaj slučaj u potpunosti istraži. Sudeći po komentarima koji ljudi ostavljaju, mladić je na jednoj benzinskoj pumpi tražio posao gdje je ismijan. Ovaj slučaj šokirao je Banjalučku regiju i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Građani poručuju da je pređena crvena linija i da se mora utvrditi pozadina tragedije. Kako pišu Banjalučke nezavisne novine, policija je uhapsila Veljka Trišića, radnika benzinske pumpe, sa video snimka na kojem je prikazan kako snima Mladena Dulića koji se ubio. Izvori tih novina dodaju da je Trišić trenutno na kriminalističkoj obradi, te da je osumnjičen za neovlašteno snimanje. Ovaj slučaj još je jednom ukazao na negativnu stranu društvenih mreža koje se nerijetko koriste za vrijeđanje, ismijavanje, omalovažavanje drugih osoba, što nažalost isto tako nerijetko dovedu do tragičnih posljedica, kakvom je završio i ovaj slučaj iz Laktaša.